Jeste li se ikada zapitali, postoji li negdje svijet u kojem ste donijeli drugačiju odluku? Svijet u kojem ste otišli na posao koji ste odbili? Svijet u kojem ste se zaljubili u drugu osobu? Ili čak svijet u kojem nikada niste ni rođeni? Znanstvenici već desetljećima raspravljaju o mogućnosti da naš svemir nije jedini. Da ono što zovemo stvarnošću možda nije jedina verzija istine. Da negdje, iza granica koje nikada nismo prešli, postoje paralelni svijetovi, beskonačni univerzumi, svaki sa svojim zakonima, svojim ljudima i možda svojim verzijama nas samih. Ova ideja naziva se multiverzum. Iako zvuči kao scenarij iz znanstvene fantastike, sve više fizičara vjeruje da bi multiverzum mogao biti stvaran. Danas ćemo zajedno zakoračiti u to pitanje. Je li naš svemir samo jedan od mnogih? I što bi to značilo za našu stvarnost, naše odluke i naš život? Ideja o multiverzumu nije nova, iako je tek u modernoj znanosti dobila ozbiljnu pažnju. Još su drevne civilizacije sanjale o beskonačnim svijetovima. Stari Grci, primjerice, vjerovali su da se izvan našeg svijeta možda nalaze drugi, nevidljivi svijetovi. Hinduistički spisi govore o beskonačnim kozmosima, a u srednjem vijeku filozofi su raspravljali može li Bog stvoriti više svemira, ne samo jedan. Ali prava znanstvena rasprava počinje tek u 20. stoljeću. Kada su fizičari otkrili veliki prasak, trenutak kada je naš svemir nastao iz gotovo ničega, pojavilo se i novo pitanje. Ako se svemir mogao stvoriti jednom, zašto se ne bi mogao stvarati iznova i iznova? Jedan od najvažnijih tragova dolazi iz teorije kozmičke inflacije. Prema toj ideji, u prvim djelićima sekunde nakon velikog praska, prostor se širio nevjerojatnom brzinom. Toliko brzo da je mogao stvoriti džepove prostora, mjehuriće, od kojih je svaki mogao postati poseban svemir. Mi živimo u jednom od tih mjehurića. Ali ako je prostor beskonačan, onda bi moglo postojati beskonačno mnogo takvih svemira. I tu dolazimo do prve verzije multiverzuma, inflacijski multiverzum. Možete ga zamisliti kao ogromno more pjene u kojem je svaki mjehur jedan svemir. Naš svijet, naša galaksija, naše sunce i zemlja samo su sitna kapljica u oceanu stvarnosti. Druga teorija multiverzuma dolazi iz svijeta kvantne fizike. Područja znanosti koje je toliko čudno i paradoksalno da se često kaže kako ga nitko ne razumije u potpunosti. U kvantnoj mehanici postoji ideja da se čestice, najmanji dijelovi naše stvarnosti, mogu nalaziti u više stanja istovremeno. Primjerice, elektron može biti i ovdje i ondje u istom trenutku. Tek kad ga promatramo, on odabere jedno stanje. No, što ako se zapravo ništa ne bira? Što ako se stvarnost u trenutku podijeli? Jedna verzija svemira u kojoj je elektron ovdje i druga u kojoj je ondje. Ovu ideju znanstvenici zovu interpretacija mnogih svjetova. Primijenimo je na nas ljude. Svaki put kad donesete odluku, od one sitne, poput toga što ćete doručkovati, do one krupne, poput toga hoćete li promijeniti posao ili se preseliti u drugi grad, svemir se cijepa. U jednom svemiru odabrali ste jednu opciju, u drugom drugu. To znači da negdje postoji svijet u kojem ste krenuli potpuno drugačijim putem, svijet u kojem ste se nikada niste upoznali s nekim važnim u svom životu. Svijet u kojem ste bogati. Ili svijet u kojem se nikada niste uspjeli izvući iz problema. Drugim riječima, možda nismo jedinstveni. Možda svaka verzija nas postoji u nekoj drugoj stvarnosti. Zamislite koliko je to uznemirujuće i fascinantno. Ako je teorija točna, onda u beskonačnom multiverzumu postoji svaka moguća verzija vašeg života, i dobra i loša. Treća verzija multiverzuma dolazi iz same matematike. Naziva se matematički multiverzum i u osnovi tvrdi da sve što je matematički moguće u nekom obliku stvarno postoji. Ako to zvuči ludo, pokušajte ovako zamisliti. Matematika opisuje sve zakone prirode, od gravitacije do gibanja planeta, od širenja svemira do rada našeg mozga. Ako postoji jednadžba koja može opisati neki svemir, onda prema ovoj ideji taj svemir negdje postoji. Drugim riječima, nije naš svemir jedinstven, nego je samo jedan od beskonačno mnogo svemira koje dopušta matematika. Neki od njih mogli bi biti vrlo slični našem, gotovo identični, dok bi drugi bili toliko čudni da ih ne bismo mogli ni zamisliti. Primjerice, svemir u kojem nema vremena, svemir u kojem ne postoji gravitacija ili svemir u kojem inteligentna bića ne dišu zrak nego svjetlost.
Sve što matematika dopušta, negdje se odvija. I onda dolazimo do možda najuzbudljivije verzije, multiverzuma i string teorije. String teorija je pokušaj da se objasni sve, od najmanjih čestica do najvećih kozmičkih struktura. Ona tvrdi da sve što postoji nije napravljeno od sićušnih točkica, nego od nevjerojatno sitnih struna koje vibriraju. Različite vibracije stvaraju različite čestice, baš kao što različite note stvaraju različite zvukove. Ali string teorija donosi još jednu šokantnu ideju. Naš svemir možda nije jedini, nego samo jedan od mnogih branova u višedimenzionalnom prostoru. Zamislite dva lista papira koja plutaju jedan pored drugog, a svaki list predstavlja jedan svemir. Naš svemir mogao bi biti samo jedan list, a tik uz nas mogao bi postojati drugi, nevidljiv, ali možda udaljen tek za djelić dimenzije koju mi ne možemo osjetiti. A što ako se ti svemiri sudare? Neki fizičari vjeruju da bi upravo takav sudar mogao objasniti nastanak našeg velikog praska. Drugim riječima, naš svemir mogao je nastati kao posljedica sudara dvaju paralelnih svjetova. Možda se pitate, ako je sve ovo samo teorija, postoje li ikakvi dokazi da multiverzum stvarno postoji? Znanstvenici još uvijek nisu pronašli čvrst, nepobitan dokaz. Ali postoje tragovi, anomalije koje nas navode da se zapitamo. Jedna od najpoznatijih je takozvana hladna točka u kozmičkom mikrovalnom zračenju, ostatku topline iz velikog praska. Kad promatramo svemir posebnim teleskopima, vidimo gotovo savršeno ujednačeno zračenje, ali na jednom mjestu nalazi se ogromna hladna mrlja. Ona se ne uklapa u uobičajene modele svemira. Neki fizičari smatraju da bi to mogao biti ožiljak sudara našeg svemira s nekim drugim. Dokaz da se naš kozmički mjehur dotaknuo susjednog. Druga neobjašnjiva pojava je čuveni wow signal iz 1997. godine. Radioteleskop u Ohiju zabilježio je snažan i neobičan signal iz dubokog svemira. Trajao je samo 72 sekunde i nikada se nije ponovio. Mnogi su ga povezivali s mogućim izvanzemaljskim životom, ali postoje i oni koji vjeruju da bi takvi signali mogli dolaziti iz drugog svemira. Da su to odjeci paralelnih stvarnosti koje se povremeno probiju u našu. Tu su i matematičke zagonetke. Zašto su zakoni našeg svemira podešeni tako savršeno da omoguće život? Da su gravitacija, elektromagnetizam ili brzina širenja svemira samo malo drugačiji, život kakav poznajemo ne bi mogao postojati. Jedno od objašnjenja je upravo multiverzum. Možda postoji bezbroj svemira, svaki s različitim zakonima, i mi smo jednostavno završili u onom rijetkom gdje je život moguć. Naravno, sve to još uvijek su samo nagađanja. Ali fascinantno je što znanost, korak po korak, pronalazi tragove koji nas možda vode prema potvrdi da nismo sami. Ne samo u svemiru, nego ni u stvarnosti. Ako multiverzum postoji, onda se postavlja jedno važno pitanje. Što to znači za nas? Zamislite da negdje, u nekom drugom svemiru, postoji verzija vas koja je bogatija, sretnija, zdravija. Ali isto tako, postoji i verzija vas koja je siromašnija, nesretnija, možda nikada nije doživjela ljubav ili uspjeh. Ako postoje beskonačne verzije nas, što onda znači ova naša verzija? Je li naš život samo jedan od bezbroj scenarija ili je ipak poseban na način koji ne možemo ni shvatiti? Da neki znanstvenici i filozofi kažu, multiverzum nam može pomoći da shvatimo koliko je naš svijet dragocjen. Jer čak i ako postoje beskonačne verzije nas, mi živimo ovu. Ova stvarnost s našim izborima, našim voljenima, našim pogreškama i uspjesima, jedina je koju osjećamo, jedina u kojoj dišemo i volimo. Možda nikada nećemo dokazati postoji li multiverzum. Možda je to misterija koju naš um nikada neće do kraja razumjeti. Ali možda je upravo u toj misteriji ljepota. Spoznaja da svemir ili svemiri uvijek ostaju korak ispred nas, dovoljno daleko da nas tjeraju da tragamo, da zamišljamo i da sanjamo. I zato se možemo pitati, jesmo li mi jedinstveni u cijelom svemiru? Ili upravo sada, negdje u paralelnom svijetu, netko od vas gleda ovaj isti video i pita se isto?